Tema današnjeg obraćanja medijima su nekretnine i racionalno i odgovorno upravljanje nekretninama. Vi svi dobro znate od kad smo došli na upravljanje u grad Split, jedna od velikih tema je uvođenje reda i uvođenje reda u svim segmentima. Danas ćemo pričati o tome kako uvodimo red u upravljanje nekretninama, kako gradskim, tako bismo željeli da se i državni nekretninama koji su u gradu Splitu upravlja odgovorno i racionalno. A na kraju ćemo vam ispričati jednu priču o jednoj nekretnini koja je upravo iza nas, za koju bi željeli da u biti pripadne gradu Splitu, a ne državi u konačnici. A o svemu tome će vam više reći zamjenik Antonio Kuzmanić. Od kad smo došli na vlast u 8. mjesecu prošle godine, mene pripala dužnost da operativno vodim ovaj odjel imovine, odnosno najma poslovnih prostora. Od kad smo došli, uvidjeli smo velike nepravilnosti i sami ste to vidjeli da smo poništili prvi natječaj iz razloga što nije poštivan zakon, nije bio jednoznačan i bio nedvosmislen. Ono što smo napravili, a to je da smo odmah pristupili ispravljanju toga i jako brzo smo napravili novi natječaj koji je bio transparentan, jednoznačan i nije bilo informacija koje su bile sakrivene u tom natječaju. Isto tako pristupili smo čišćenju poslovnih prostora, utvrđivanju i analizi ko plaća, ko ne plaća poslovne prostore, pa ste tako, sami znate, mogli vidjeti da s onim ljudima koji se nismo mogli dogovoriti, koga nismo mogli naplatiti, potraživanja koje su stara po nekoliko godina, smo morali pristupiti iseljenju tih poslovnih prostora. Na taj način grad Split odgovorno upravlja sa svojom imovinom i želi ući u posjed onoga što je njegov. Na način da nitko ne može koristiti proračun grada Splita za svoje osobne potrebe. Isto tako, jako puno poslovnih prostora smo uredili, na način da smo uredili i poslovne odnose sa različitim tijelima, pa tako imamo primjer da smo sa Domom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije dogovorili napokon nakon 15 godina ugovor da jednostavno zna tko šta koristi i koliko se plaća za taj poslovni prostor. Isto tako, riješili smo veliki problem star 20 godina na Vukovarskoj, sami znate hotel za samce, i evo napokon smo sa ljudima potpisali nove ugovore o najmu tih stambenih prostora, koji sada napokon i grad Split, imamo 16 ili 17 soba koje će grad Split moći raspolagati i davati socijali. Što znači, mi uvodimo red u ovom gradu. Isto tako, analizom smo utvrdili da pojedine poslovne prostore u najatraktivnim lokacijama u gradu Splitu koriste političke stranke. Pa tako imamo, evo, ovdje lijevo od mene, stranku Željka Keruma koja koristi 160 kvadrata na jednu od najatraktivnijih lokacija u gradu Splitu po nama, maloj najamnini. To mislimo urediti na način da će se vanka centra naći prostor gdje će sve političke stranke imati svoje mjesto, gdje će moći koristiti svoje poslovne prostore, zajedničke, po, naravno, malo povoljnoj cijeni, ali neće biti u srcu grada na najatraktivnijim lokacijama. A sa moje desne strane imate situaciju da grad Split je vlasnik 50% hotela Belvi i da nam država to želi oduzeti. Vrijednost nekretnine je 100 milijuna kuna, s čime je to ekvivalent rekonstrukcije Poljuda. Na život u gradu Splitu i da tu ljudi žive. Dakle, nije u interesu da se to niti proda, niti znaju nekome to neće to živjeti. I nije jedina stvar po kojoj razmišljamo samo komercijalni najam, treba razmišljati o širim aspektima i sociološkim i ostalim, da grad Split i dalje nastavi živjeti u centru grada. Ali načelno gradonačelnik, oprostite Zrinka, evo brzo ću, kazali ste želimo promijeniti tu praksu, u čemu je želite mijenjati? Koji su to oni koraci što ćete raditi drugačije od vaših prethodnika? Ono što je, ja mislim da je glavna stvar je u biti uvođenje reda, racionalno i odgovorno upravljanje nekretninama. To se do sad nije radilo, to je, kao što je rekao zamjenik, bilo je dosta slučajeva kada se nije to niti naplaćivalo i godinama se nisu naplaćivali neki poslovni prostori, stanovi i tako dalje. To je jedan segment i mi smo tu uveli reda, ko god ne plaća svoje nekretnine, ne može stati u toj nekretini i mi ćemo to preuzeti.
Drugo je racionalnije ponašanje, dakle oni, to su tipičan primjer to što recimo neki prostori se iznajmljuju po vrlo niskim cijenama, a nema razloga za to, isto tako se nešto može postići na drugim dijelovima grada. Mi smo isto politička stranka, nemamo mi ništa protiv političkih stranaka, čak da počne njima treba omogućiti rad. Ali recimo naša stranka Centar niti ne iznajmljuje prostora grada Splita, niti države, mi plaćamo komercijalni najam i uvijek smo ga plaćali do sada. Ali nije namjera da mi strankama onemogućimo poslovanje, čak da pa će, ali da nađemo racionalniji način upravljanja nekretninama.